utakmice sredinom tjedna, pa je nekakav privid da je bilo dosta vremena, ali ipak tih 5 dana malo i puno, koliko je bilo dovoljno za regeneraciju fizičku, psihološku? Pa dobro, za regeneraciju je bilo dovoljno vremena, mislim, između utakmice 5 dana, u ovom zadnjem periodu smo uvijek imali po 3 dana između, sad je dan više ili 2, tako da smo se dobro regenerirali i prvo nakon utakmice imali dan slobodno i od utorka počeli pripremati utakmicu u Šibeniku. Kažem, uvijek je dobro imati koji dan više, pogotovo u ovom ritmu utakmica, ali mislim da je ovo bilo dovoljno. Na čemu je bio naglasak nakon ove utakmice protiv Osijeka? Pa prvenstveno na regeneraciji. Jučer smo imali jedan trening, taktički trening, kojim smo mogli pripremati malo više utakmicu u petak. Danas je već zaključni trening pred utakmicu, tako da praktički jedan dobar trening odradili i vjerujem da spremni dočekujemo utakmicu. Koliko spremni, ko je sve u kadru za ovu utakmicu? Nema Josipa Mišića? Da, nema Josipa Mišića zbog kartona. Isto tako Nevistić i Petković nisu na raspolaganju. Oni ovaj tjedan nisu trenirali sa momčadi, tako da ovi ostali igrači su zdravi, na dispoziciji. Baturin je dobio jedan udarac u list, pa ćemo vidjeti razvoj situacije sa njim. Danas, do sutra do utakmice imamo još dosta vremena, ali ostali igrači su na raspolaganju. Pa riječ je o samom Šibeniku, sad su osvojili bod u Koprivnici, međutim još na početku sezone bili su svojevrsni hit lige, čak došli do prvog mjesta u jednom trenutku. Da, sjajna mlada momčad sa par iskusnih igrača. Prvo ih je vrlo, kao što ste vi rekli, vodio Carević. Sad imaju novog trenera koji u zadnje 2 utakmice pokazao sa tom momčadi da može kvalitetno igrati, da može osvajati bodove. Sad su u Koprivnici uzeli bod, protiv Osijeka su dugo imali aktivan rezultat, imali jako dobar start u utakmicu, mogli voditi uvjerljivije, na kraju ipak izgubili. Ali, kažem, spoj iskustva i mladosti i sigurno jedan protivnik protiv kojeg ćemo morati ići na naš maksimum da dođemo do 3 boda. Počeši sa 1. studenim, zaključno sa 8. imate u tih 7 dana 3 gostovanja. Znači, pa sad smo fokusirani samo kraju, na ovo, da. Fokusirani smo samo na Šibenik. Svi znamo kakva je situacija na tablici i znamo da imamo imperativ pobjede i želimo imati maksimalni fokus na ovoj prvoj utakmici, onda ćemo vidjeti poslije utakmice kako i šta dalje.